U subotu, 23. rujna, septembra ove godine, u 20 sati, u Centru za kulturu, velikoj sali Centra za kulturu Tivat, u organizaciji javne ustanove biblioteke Tivat, održat će se promocija najnovijeg izdanja moje knjige Krvave balkanske milijarde. Dakle, u subotu, u 8 sati uvečer, u velikoj sali Centra za kulturu Tivat, dođite, poslušajte o mojoj knjizi Krvave balkanske milijarde. To je 20-godišnje moje novinarsko istraživanje o pozadini svih tranzicijskih događanja na Balkanu zadnjih 30 godina. Temelji se na dokumentima do kojih sam dolazio kao istraživački novinar, kao i na izjavama, iskazima, razgovorima s autentičnim svjedocima vremena. Dođite, to je moje prvo gostovanje u Crnoj Gori nakon 10 godina, zapravo nakon 11 godina. 11 godina nisam bio u Crnoj Gori. Nije bila održana nijedna promocija moje knjige. Često ste mi pisali iz Crne Gore kada ćete doći, gdje ćete doći, hoće li biti promocija. I evo sada, u subotu, u 8 navečer, dođite u Centar za kulturu Tivat na promociju najnovijeg, to je ovo najnovije dopunjeno izdanje moje knjige Krvave balkanske milijarde. Osim što ćemo moći razgovarati i o mom novinarskom radu, o mom javnom djelovanju općenito, naravno da ćemo razgovarati i o tom mom novinarskom istraživanju, o mojoj knjizi, o sadržaju knjige Krvave balkanske milijarde, kako sam radio na njoj, kako je došlo do tog istraživanja i kako je u krajnjem slučaju došlo do pisanja te knjige. Vidimo se u subotu, 23.9. u 20 sati, velika sala Centra za kulturu Tivat, zahvaljujući pozivu i organizaciji javne ustanove biblioteka Tivat. Prvi put nakon 11 godina dolazim u Crnu Goru. Vidimo se u subotu u Tivtu.